Danas ćemo govoriti o čučnju i zašto je čučanj dobar za naše tijelo. Čučanjem jačamo mišiće nogu i gluteusa i potičemo pravilnu posturu tijela i aktiviramo mišiće trupa. Izlaženjem čučnja također radimo na stabilizaciji trupa i jačanju mišića donjih leđa. Postoje razne varijacije čučnja, a danas ćemo demonstrirati stražnji čučanj. Primit ćemo šipku u širini ramena, učit ćemo pod šipku stavljajući je na gornji dio trapeza. Šipku ćemo podići sa nosača i odstupit ćemo od kaveza. Pozicionirat ćemo noge u širini ramena, a stopala okrenuti prema van. Prsa će nam lagano biti izbočena prema naprijed, a pogled usmjeren u ravninu, odnosno glava nam je uspravljena. Polagano krećemo prema paraleli s gluteusom lagano izbačenim za nazad, a kada se spustimo do paralele, vraćamo se u prvotnu poziciju s laganim izdahom.